Kao što je poznato, prije 10 godina, tačnije 2009. godine, od strane Predstavničkog i Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine usvojen je Zakon o zaštiti dobrobiti životinja. Odredbama ovoga zakona jedinice lokalne samouprave, kao što je i općina Lukavac, bile su dužne osnovati skloništa za napuštene životinje. Ovom pitanju općina Lukavac je uglavnom posvećivala vrlo skromnu pažnju. Iz budžeta su izdvajana određena sredstva, koliko je nama poznato, 20.000 konvertibilnih maraka na godišnjem nivou. U početku su to bila sredstva koja su dodjeljivana javnom preduzeću Rad Lukavac, a određene poslove iz oblasti zaštite napuštenih životinja trebala je da obavlja stručna služba, tehničari i doktori veterine u javnom preduzeću Veterinarska stanica d.o.o. Lukavac. Kad su u pitanju ovi drugi, možemo iznijeti komplimente za njihov rad, njihov angažman. Također želimo ovom prilikom da pohvalimo i volontere i saradnike javnog preduzeća Veterinarska stanica koji su u proteklih nekoliko godina radili na zaštiti i spašavanju napuštenih životinja. Međutim, problem je kulminirao u posljednjih godinu dana. U svom programu za lokalne izbore 2016. godine Stranka za Bosnu i Hercegovinu kao jednu od prioritetnih zadaća svakako uvela i zadaću za osnivanje azilantskog centra ili centra za napuštene životinje. Do današnjeg vremena ovo pitanje se od strane općine nije na odgovarajući način aktualiziralo, kako od strane predstavničke vlasti, tako i od strane izvršne vlasti. Moramo priznati da je bilo nekakvih pokušaja, pa je bilo i pokušaja da se odredi lokacija za izgradnju ovog centra, međutim, na tome se do sada uglavnom zastalo. Mi imamo intervencije jednog značajnog broja građana koji su zbog ujeda ili ugreza, prije svega pasa, pretrpjeli duševnu i fizičku bol. Oni su pokrenuli određene pravne postupke, tužbe protiv općine Lukavac. Kako nezvanično saznajemo, nekima od njih općina Lukavac je izašla u susret, ali u velikoj većini općinski sud u Lukavcu nije se značajnije angažovao po pitanju rješavanja ovih pravnih problema. Dakle, Stranka za Bosnu i Hercegovinu sa današnje preskonferencije ne želi upućivati neke kritike koje nisu primjerene ni predstavničkoj, ni izvršnoj vlasti općine Lukavac. Jednostavno želimo uputiti jedan poziv, jedan apel, prije svega načelniku općine Lukavac, s obzirom da je on izvršilac i donositelj budžeta općine Lukavac za 2018. godinu, da u skladu sa svojim mogućnostima izvrši određene izmjene i dopune ovog budžeta i da se počne ovo pitanje rješavati. Kad je u pitanju lokacija centra za napuštene životinje, treba raditi onako kako je to predvidio zakon i da taj budući centar bude u perifernim dijelovima kako grada Lukavca ili teritorija općine Lukavac, dakle da bude na propisanoj udaljenosti od naseljenih mjesta. Također želimo sugerisati i tražiti od izvršne i predstavničke vlasti u općini Lukavac da se formira savjet za zaštitu i dobrobit životinja po uzoru na zdravstveni savjet koji je nedavno formiran u općini Lukavac. Smatramo da bi sa nulte pozicije mogli da kroz ove aktivnosti pokrenemo problematiku rješavanja ovog pitanja. To bi bilo